Dobar dan svima. Dobar dan sudionicima koji nas prate. Isto tako pozdravljam naše goste na okruglom stolu čija je tema veleprodajni uvjeti na novo izgrađenim mrežama. Moje ime je Mladen Sikirica, radim u odjelu ekonomije tržišta i danas ću voditi ovaj okrugli stol, nadam se uspješno. S nama su kao sudionici okruglog stola predstavnici HT-a, gospođa Iva Cibulić-Blažević, zatim Martina Dragičević iz A1 Hrvatska, gospodin Goran Živec Rune Hrvatska, Marijan Rengel iz ProPinga i gospodin Tomislav Majnarić iz HAB Consultinga. Svima zahvaljujem u ime HAKOM-a na odazivu na ovaj okrugli stol i nadam se što uspješnijoj raspravi. Prije samog panela, prije same rasprave na okruglom stolu, ja ću uvodno prezentirati ću osnovne stvari, osnovna ključne izazove na tržištu veleprodajnih usluga u Hrvatskoj i na taj način ću vas uvesti u samu panel raspravu. Evo sad ću pokušati šerat svoj ekran. Samo malo. Ne znam da li vidite. Da li vidite Vidimo. Vidite. Vidi se, da. Znači, uspjelo je šeranje. Dakle, ovako. Uvodno ću samo reći da samu važnost širokopojasnog pristupa ne treba posebno naglašavati. Dovoljno je reći da današnjeg događaja u ovom obliku, s obzirom na situaciju sa COVID-om, vjerojatno ne bi bilo kad ne bi imali dobar širokopojasni pristup internetu. Isto tako vidjeli smo da je postojanje dobre internet veze bilo od presudnog značaja za nekakvu gospodarsku aktivnost u doba koronavirusa, odnosno one karantene, a posebice za odvijanje online nastave. Dakle, samo naglašavanje važnosti širokopojasnog pristupa za gospodarstvo nije potrebno posebno isticati. U tom smislu znamo da su potrebna značajna ulaganja u širokopojasne pristupne infrastrukture u nepokretnoj, a i u pokretnoj mreži i to u svim dijelovima Republike Hrvatske. Nastavno na ovu raspravu koja je prethodila ovom okruglom stolu u vezi uvođenja 5G u Hrvatskoj, ja bih naglasio da su, kao što smo vidjeli same te rasprave, ulaganja u svjetlovodnu pristupnu nepokretnu infrastrukturu i ulaganja u 5G međusobno komplementarna, što znači da se podrazumijeva kod razvoja 5G-a također korištenje veleprodajnih usluga. Trenutno ko ulaže u širokopojasnu infrastrukturu u Hrvatskoj, možemo ih podijeliti na komercijalne operatore i na jedinice lokalne samouprave koji će ulagati u tu infrastrukturu uglavnom korištenjem sredstava iz EU fondova. Komercijalni operatori, neki su usmjereni uglavnom na maloprodajne usluge, a veleprodajne pružaju samo ako moraju. Neki su usmjereni isključivo na veleprodajne usluge poput Rune Krov d.o.o. Međutim, imamo i operatora koji pružaju i maloprodajne i veleprodajne usluge bez prisile, bez regulacije, kao što je, na primjer, Infrastruktura d.o.o., odnosno Magić Telekom. O stanju širokopojasnog pristupa u RH već je rečeno i u onom uvodnom videu gospodina Obuljena, a i vama je opće poznato to stanje. Znamo da se, što se samog DESI indeksa tiče, da nam se stanje u konektivitiju blago popravilo.
da u nekim pokazateljima smo dosegli ili smo vrlo blizu dosezanja nekakvog prosjeka Europske unije. Međutim, ono što je ostalo kao glavni problem i što je veliki izazov svih nas koji radimo u smislu razvoja širokopojasnog pristupa, to je potražnja za velikim brzinama, znači za brzinama iznad 100 megabita u sekundi, koji je značajno ispod EU-a. I isto tako to je pokrivenost koja je neravnomjerna u Republici Hrvatskoj, znači postoje ogromne razlike u pokrivanju širokopojasnim mrežama od regije do regije, odnosno između urbanih i suburbanih područja s jedne strane i ruralnih područja s druge strane. Također, pristupačnost, odnosno priuštivost tog širokopojasnog pristupa je u odnosu na europski prosjek u Hrvatskoj niska. I sad se možemo pitati je li dominantni razlog tomu visoke cijene samih usluga ili su to u stvari niska primanja hrvatskih građana. S obzirom da smo se u trenutnom DESI indeksu i u tom segmentu popravili, a popravili smo se iz razloga toga što je povećan osobni dohodak građana RH, onda možemo zaključiti da nije jedini razlog sama cijena, nego i primanja hrvatskih građana. Ove grafove neću posebno opisivati, znači na njima je prikazano ono što je rečeno na prethodnom slajdu. Vidimo blagi porast priključaka brzinama 100 megabita po sekundi i više. Isto tako vidimo da se ti priključci sve više ostvaruju putem svjetlovodnih mreža, što je posljedica pojačanog ulaganja u svjetlovodne pristupne mreže u protekle recimo 2 do 3 godine. Također raste broj MGA priključaka i isto tako vidimo da kad gledamo po brzinama da raste broj priključaka viših brzina, a opada broj priključaka nižih brzina, što je sve u skladu sa nekakvim trendovima. Što se samih ulaganja tiče, na ovom slajdu su prikazani pregled objava namjere gradnje, odnosno postavljanja svjetlovodnih distribucijskih mreža prema planiranoj godini početka postavljanja, odnosno godini završetka postavljanja. Vidimo da je proteklih nekoliko godina značajan porast u smislu broja samih objava, novih svjetlovodnih distribucijskih mreža, ali isto tako i u smislu broja korisnika koje se tim mrežama planira pokriti. Međutim, ono što je ključni problem je ta neravnomjerna razvijenost širokopojasnog pristupa u RH koja se očitava i u raspodjeli tih ulaganja, što je ilustrirano na ovom slajdu preko ove dvije slike. Lijeva slika je screenshot od GIS portala HAKOM-a gdje su prikazane žutim točkama, odnosno to su područja objave namjera gradnje. Vidimo da su one koncentrirane na urbana, odnosno suburbana područja, dok su ruralna područja praktično bez takvih ulaganja. Taj problem neravnomjernog razvoja prvenstveno bi se trebao riješiti sredstvima državnih potpora, odnosno trenutno su to samo sredstva iz EU fondova, što ne znači da Republika Hrvatska ne može odvojiti nekakva nacionalna sredstva u tom smislu. U tom smislu imamo okvirni nacionalni program koji je trenutno okvirni program za razvoj širokopojasnog pristupa uz korištenje državnih potpora. Prema zadnjim informacijama odabran je ukupno 21 projekt koji pokriva 126 jedinica lokalne samouprave s ukupno nešto više od 200.000 stambenih jedinica koje podliježu uvjetima da se mogu pokrivati sredstvima iz EU fondova. 16 projekata je po investicijskom modelu A, znači velika većina je model A, što znači da će nekakav
komercijalni odabrani operator mrežu projektirati, graditi, s njom upravljati. Većinu je opet, što je trend i u Europskoj uniji, dobio HT, dok je A1 drugi operator koji je dobio 3 projekta. 5 projekata je po investicijskom modelu B, što znači da će jedinica lokalne samouprave samostalno projektirati, graditi i upravljati izgrađenom mrežom. Izgradnja još nije počela, nadamo se da će do kraja 2023. do kad se ta sredstva koja su predviđena mogu trošiti za ove financijske omotnice. Potpisani su ugovori o sufinanciranju, danas je upravo, barem po zadnjim informacijama, su potpisani ugovori s HT-om. To je znači zadnja tranša ugovora koji su potpisani. Tu vezano uz projekte iz OMP programa, ključno pitanje koje se postavlja i koje ćemo pokušati u panel raspravi odgovoriti je koliko su operatori koji će izgraditi te mreže, a pogotovo oni koji do sada nisu imali iskustva u pružanju veleprodajnih usluga, koliko su oni spremni za ispunjenje te obveze. Što se tiče samog veleprodajnog tržišta, vidimo da broj veleprodajnih priključaka opada. Razlog tomu je uglavnom pad LLU-a, znači izdvojene lokalne petlje na bakrenoj mreži, dok bitstream usluga se drži na nekakvoj konstanti zadnje 2-3 godine. Međutim, upada u oko vrlo niska utilizacija, odnosno korištenje bitstreama na svjetlovodnoj pristupnoj mreži Hrvatskog Telekoma. Sad, s obzirom da većina operatora, kad ih pitamo, će odgovoriti da je glavni razlog tome visoka cijena, a mi ćemo pokušati pronaći i eventualno druge razloge za tu situaciju. Važno je istaknuti da je upravo u tijeku postupak određivanja novih veleprodajnih cijena koje će biti određene kao rezultat novog troškovnog modela HAKOM-a. Očekuje se da će nove cijene biti poznate u veljači 2021. godine. U smislu loše utilizacije, prvenstveno govoreći o svjetlovodnim pristupnim mrežama, u smislu slabog korištenja veleprodajnih usluga na tim mrežama, sa stanovišta regulacije i sa stanovišta tržišta je poželjno multipliciranje više infrastruktura na nekom području. To donosi najveće tržišno natjecanje i najveće koristi za krajnje korisnike. Međutim, u hrvatskim uvjetima tu postoji opasnost zbog toga što su veliki broj područja rubno komercijalna i ovako i onako, i postoji opasnost ugrožavanja business case-a za sve operatore koji multipliciraju mreže na istom području. Zbog toga je važno sa strane operatora procijeniti da li im se više isplati graditi vlastitu mrežu ili pružati usluge putem veleprodajnih usluga na postojećim mrežama. Uvidom u naše podatke vidimo u principu da je vrlo malo svjetlovodnih mreža se trenutno preklapa u Hrvatskoj, što znači da operatori ipak paze da ne grade mreže na istim područjima. Druga posljedica postojanja više paralelnih infrastruktura, koja je već u stvari spomenuta, je da se na taj način, ako bi se na nekim područjima mreže multiplicirale i na taj način iscrpila ograničena financijska sredstva, da bi moglo doći da neka područja uopće ne budu pokrivena, što bi na kraju dodatno produbilo taj digitalni jaz u RH. U tom smislu se postavlja pitanje da li postoje nekakva druga ograničenja osim visokih cijena zbog kojih operatori ne koriste ili ne žele koristiti veleprodajne ponude drugih operatora. Isto tako, na kraju bi se moglo zaključiti da bi u slučaju međusobnog korištenja veleprodajnih usluga, barem u nekim
sredinama koje su manje komercijalne, da bi umjesto paralelnih postavljanja vlastitih mreža ograničena sredstva bila bolje i efikasnije raspoređena, od čega bi koristi imali i operatori i krajnji korisnici. Evo, toliko od mene kao uvod. Sada ćemo krenuti na pitanja za sudionike okruglog stola. Pa, evo, ja bih krenuo isto kao i kolega Mazur. Dame imaju prednost, a i s obzirom da HT ima najbolji uvid u stanje na tržištu, pogotovo na tržištu veleprodajnih usluga, pošto su oni praktično jedini, barem dominantni pružatelj usluga. Pitanje je za gospođu Ivu Cibulić. Koji su po vama ključni razlozi zašto operatori radije postavljaju vlastite mreže nego da koriste veleprodajne usluge, recimo HT-a? Mislim na svjetlovodne mreže. Kao što znate, HT je najveći operator u Republici Hrvatskoj sa dugogodišnjom tradicijom rađenja kako fiksnih, tako i mobilnih mreža, tako da HT kao operator, a vjerujem tako i onda i ostali operatori, prilikom procjene da li će u nekom području krenuti graditi svoju mrežu, polaze prvenstveno od procjene svog komercijalnog interesa i od procjene povrata na investiciju. I dok god su ti uvjeti zadovoljeni, svaki operator ima neki svoj interes dugoročno graditi svoju mrežu na kojoj će dugoročno pružati usluge. Međutim, kao što ste i vi, Mladene, spomenuli, ja bih rekla da je situacija u Hrvatskoj pokazala da je zapravo takva logika gdje su operatori krenuli u izgradnju vlastitih mreža i na područjima gdje postoje mreže drugih operatora dovela do, ja bih rekla, prekomjerne izgradnje. Gdje sad imamo situaciju da u pojedinim urbanim područjima prvenstveno imamo nekih korisnika kojima su dostupne čak ne samo 2, nego čak i 3 ili 4 paralelne mreže visokih kapaciteta, dok s druge strane imamo korisnika u suburbanim područjima koji nemaju niti jednu. Naravno da to dovodi zapravo do neefikasnog korištenja resursa operatora i do toga da te mreže na tim područjima neće biti utilizirane u odgovarajućoj mjeri i povrat na investiciju neće biti zadovoljavajući. Tako da je zapravo ta prekomjerna izgradnja, iako nekakav regulatorni ideal, u praksi se zasigurno nije pokazala kao nešto što je zapravo dobro na kraju za korisnike u globalu. I ono što definitivno u kontekstu toga treba razmotriti su zapravo nekakvi modeli za budućnost, eventualnih zajedničkih ulaganja, eventualnih ulaganja na način da se razmotri koji su zapravo sve modeli da ta investicija svakog operatora bude učinkovita. Dobro, hvala na iscrpnom odgovoru. Vi ste se dotaknuli u svom odgovoru i nekih pitanja koja sam namjeravao postaviti. Što se tiče tih zajedničkih ulaganja, to je tema za sebe. Mislim da bi tu vjerojatno trebao jedan posebni okrugli stol u vezi te teme. Ja bih sada prešao na drugo pitanje i dao bi riječ gospođi Martini Dragičević iz A1. Pitanje je, pružate li vi veleprodajne usluge pristupa vlastitoj mreži? Poznato mi je da ste vi u zadnjih godina bili dosta aktivni u postavljanju novih svjetlovodnih pristupnih mreža i na neki način ste čak inicirali taj investicijski ciklus HT-a, koji možda nije bio ni planiran, ali pritisnut vašim ulaganjima su krenuli i oni u značajna ulaganja. Znači, da li vi na tim svojim mrežama pružate veleprodajne usluge? Pozdrav, Mladene, i pozdravila bi isto tako cijenjeni auditori, sve kolegice i kolege. Ja mislim, odgovor na tvoje pitanje je vrlo jednostavno. Ne možemo graditi optičku mrežu ako ne pružamo veleprodajni pristup, zato što svi operatori koji grade svjetlovodne distribucije... Pardon što prekidam, nisam mislio pružate li zato što morate, nego da li želite, da li stvarno imate korisnike na
svojoj mreži kao veleprodaju? Mi veleprodaju? trenutno nemamo korisnike na mreži. Ono što si sam spomenuo, ja bi u tom kontekstu citirala, bilo mi jako zgodno prije 2 godine čuti profesora Dimitrijevića na Fiber Weeku koji je rekao da je A1 u biti pokrenuo renesansu u gradnji optičkih mreža. I zaista, ako vidimo trend u zadnjih 4 godine i kad vidimo grafove, iako oni trenutno nisu zadovoljavajući, naravno i tu je ambicija i veća, ali ima puno okolnosti na koje si ti već iskrenuo pažnju na svojoj prezentaciji koje se zbivaju u Republici Hrvatskoj koje utječu na daljnji razvoj optičkih mreža. Dakle, da se vratim na tvoje pitanje vrlo konkretno. Znači, mi pružamo i imamo ponudu za veleprodajni pristup, ali trenutno nemamo niti jednog korisnika. Naše mreže su, da se tako izrazim, mlade mreže. To su mreže koje su izgrađene unazad 4 godine. Govorimo o nekih 86.000 i više kućanstava koji su potencijalno, znači govorimo o izgrađenim mrežama za 86.000 kućanstava. Trenutno, i kako si ti nas naveo na svojoj prezentaciji, mi jesmo maloprodajni operator, ali imamo veleprodajnu ponudu. Trenutno nema aktivnih korisnika, ali pitanje je šta će vrlo bliska budućnost donijeti po tom pitanju, pa ćemo možda razviti svoj veleprodajni dio. Ok, hvala na odgovoru. Kad sam vas vrstao u maloprodajne operatore, bila je zvjezdica na prezentaciji da ste obvezni pružati veleprodajne usluge. Ali kažem, bila je zvjezdica, ali u biti si ciljio na to da trenutno nemamo niti jednog veleprodajnog korisnika, nemamo, niti smo imali nekih zahtjeva u zadnjih 4 godine od kad smo objavili gradnju prvog SDM-a, ali evo, ja moram priznati da sam sretna što sam dio tog tima koji je pokrenuo uopće inicijativu gradnje optičke mreže od strane A1 u Republici Hrvatskoj. Dobro, hvala. Evo, s obzirom da dame mislim da nisu baš dali jedan konkretan razlog zašto nemaju baš značajnu veleprodajni broj korisnika na svojim svjetlovodnim mrežama, možda bi Goran Živec iz Rune Hrvatska, koji to gleda možda sa strane, a svoj business case bazira isključivo na veleprodaji, zna odgovoriti na pitanje koji su po njegovom mišljenju ključni razlozi zašto u Hrvatskoj operatori ne koriste međusobno veleprodajne usluge na izgrađenim svjetlovodnim mrežama, nego se radije odlučuju graditi svjetlovodnu mrežu vlastitu na nekom području koje još nije pokriveno. Evo, Goran Živec iz Rune ima riječ. Evo, hvala lijepa. Pozdrav svima. Kao uvijek, prvo se izvinjavam jer ne znam dobro govoriti hrvatski, ali nadam se da ćemo se razumjeti. Prvo samo 2 riječi oko onoga što radimo. Mi smo zapravo krenuli fizičku gradnju 2 mjeseca od toga. Naš poslovni model bazira isključivo na veleprodajnoj uslugi. Prema pravilniku tamo gdje ispunjavamo uvjete na pasivnom nivou, a većinom na aktivnom bitstream nivou. Zapravo smo prošli sada 1000 home pasova u tom mjesecu od ukupno preko 89.000 adresa koje imamo u planu. Tako da gradimo u tom momentu na puno. Ja mislim da je razlog ne samo u iznosu samem, nego u modelu kako se ta cijena na reguliranom operateru sada formira, jer je konačni iznos koji se plati po krajnjem korisniku zavisi od ponašanja krajnog korisnika samog, jer je značajni dio cijene vezan na ukupni saobraćaj stvoren na priključnom portu operatera, što uvede problem kod kalkulacije koliko zaista je trošak po krajnom korisniku. Jer u ovom vremenu vidjeli smo na mrežama koliko je saobraćaj se dignuo zbog covida, zbog rada od kuće, zbog školovanja od kuće, a takav model kakav je sada postavljen je nepredvidljiv u konačnom iznosu. U našem slučaju mi imamo fiksan
trošak po krajnjem korisniku nevezano na saobraćaj koji je stvoren na mreži. I mislimo da je to bolji pristup. Vidjet ćemo, nadamo se da će uskoro i neki veći operateri ući u našu mrežu. Za sada nemamo velikih operatera u mreži. U tom prilikom bi ispostavio još jedan problem i ta problem je neusklađenost između pravilnika o svjetlovodnim distribucijskim mrežama i odlukom vijeća HAKOM-a oko reguliranih usluga HT-a, jer nama je bio zavrnjen pristup na pristupne čvorove zbog toga što po odluki HAKOM-a ta pristup se omogućava samo operaterima koji pružaju usluge konačnim korisnicima, a to nije naš slučaj. I mislim da tu ćemo u narednim danima se vratiti kod regulatora da sredimo ta problem. Tako da, evo, to sa moje strane za sada. Hvala. Taj problem koji ste zadnji istaknuli, moram priznati da mi nije poznat. Pa bi bilo dobro da uputite HAKOM-u nekakav službeni... Doći ćemo, ima datum 24.9. tako da to je samo baš sada. Što se tiče ovog vašeg observacije da je, ajmo reći, struktura te veleprodajne cijene po vama jedan od razloga zašto je loše korištenje veleprodajnih usluga na optici, mi ćemo sada prilikom određivanja veleprodajnih cijena i na taj dio paziti. Već smo mi uputili poziv operatorima da iznesu svoje prijedloge u vezi toga i većina ih je bila u stvari orijentirana na to da bi nove veleprodajne naknade morale što manje ovisiti o ponašanju krajnjeg korisnika, odnosno da ovaj megabit po sekundi dio bude što manje, ima što manji udio u ukupnoj naknadi. Tako da će u tom nekom smjeru biti vjerojatno i prihvaćeno, s tim da će možda biti nekakve fleksibilnije, odnosno više različitih modela same naplate, pa da operator sam izabere. Hvala na odgovoru. Sada bi ja do gospodina Rengela, njemu bi postavio pitanje. S obzirom da ste vi mali lokalni operator koji gradi svjetlovodne distribucijske mreže u Virovitičko-podravskoj i Koprivničko-križevačkoj županiji, ako se ne varam, znači pružate usluge maloprodajne putem tih mreža. Moje isto pitanje, da li vi imate veleprodajne korisnike na vašoj mreži do sada i da li vi eventualno koristite veleprodajne usluge drugih operatora na nekim drugim područjima gdje niste izgradili svoju mrežu? Hvala lijepo na pitanju i lijep pozdrav svima. Znači, uz ove dvije županije gradimo još i na području Bjelovarsko-bilogorske, imamo nešto u Osječko-baranjskoj, nešto u Brodsko-posavskoj. Preko 40.000 home passova smo izgradili do sada. Mali smo, ali pomalo gradimo i radimo i omogućavamo i ruralnom dijelu Hrvatske da ima kvalitetan i brzi i pristup internetu. Do sada u pravilu nismo mi kod nekoga, niti je neko kod nas, ali mislim da se u zadnjih par mjeseci tržište malo probudilo. Jer koliko imam informacija, evo mi smo nedavno dobili prvi upit za našu infrastrukturu, a isto tako čujem da se i prema HT-u prema HT-u konkretno, da su neki operatori isto počeli pitati što bi značilo ući u cijelu tu priču. No ja bih htio napomenuti samo jedan problem generalno, a to je registar dostupne infrastrukture. Znači vi ne možete znati ko gdje ima, što gdje ima, koje su adrese pokrivene sa kojim distributivnim čvorom, preko OLT-a dok se ide spajanje, koje opet sve adrese spadaju pod to. Znači to onda komunikacija s operatorom, pa B2B, pa to polovični podaci, svega tu ima, tako da je dosta teško doći, velim, i tu je prvenstveno prema HT-u koji ima B2B s kojim možemo komunicirati, a drugi operatori, velim, niko od nas u pravilu nema registar i to možda ne bi bilo loše da, pošto idu javne objave, da svaki operator mora isto tako preko HAKOM-a da imamo centralnu jedinicu gdje možemo vidjeti
sve te podatke da se stave na hrpu i da svako od nas to može provjeriti. I mislim da bi to ubrzalo što našu provjeru dok nam treba negdje usluga na nekom području, kojem operateru se javiti, što nam treba i kako. Ne. Tako da to je nekakvi predlog recimo o kojem smo mi tu interno razmišljali i ja se svakako slažem oko bitstream usluge da je tu taj megabit i cijena po megabitu drastično utječe i zato nema nikoga trenutno na optici u bitstream usluzi jer potrošnja drastično raste po krajnjim korisnicima, dok mu vi date veliku brzinu i YouTube, Netflix i svi kanali automatski uzmu maksimalnu rezoluciju i tu nema nikakve matematičkog modela da na taj način uđemo unutra. Što se tiče možda ulaska u distributivna čvorišta ili neki drugi način spajanja bez te naplate, tu čak se otvaraju nekakve potencijalne mogućnosti, počeli smo razgovarati, ali velim, tu opet dolazi do raznih troškova, do svega i to je sad opet stvar čiste komercijalne matematike. A mislim na kraju se svodi da osim HT-a koji to mora napraviti, ja vjerujem da nijedan operator nije baš sretan dok ima najkvalitetniju tehnologiju na tržištu da to mora dati drugim operatorima i zato su cijene najma niti kod svih alternativnih operatora u pravilu inicijalno visoke, velim, jer niko u pravilu do sad još nije pregovarao, ne, to je problem. Da, postavlja se pitanje da li su te naknade previsoke zato što ne žele pružati veleprodajne usluge ili iz nekog drugog razloga, ili je to stvarni trošak. Kad ste spomenuli obvezu da HAKOM propiše nekako B2B sučelje za sve ove operatore koje grade svjetlovodne distribucijske mreže i tako dalje, moram vas tu upozoriti da u principu HAKOM takve obveze može propisivati eventualno samo S&P operatoru, tako da bi to bilo teško izvedivo. Međutim, svaki veleprodajni operator koji namjerava stvarno pružati veleprodajne usluge bi se trebao pobrinuti, kao što je gospodin Živec se pobrinuo i napravio to svoje B2B sučelje prema tim operatorima, njegovim korisnicima. To je odličan, ovo pitanje uspostave takvog B2B sučelja je odličan uvod u sljedeće moje pitanje, koje je vezano uz ova nekomercijalna, ajmo reći, područja, odnosno projekte koji će se graditi putem EU fondova. Za gospodina Majnarića, koji je dosta upoznat sa tim projektima i sudjeluje i kao savjetnik za neke jedinice lokalne samouprave. Gospodine Majnariću, kako vi u kontekstu obveze pružanja veleprodajnih usluga vidite, pogotovo ove iz modela B, kako vidite njihovu spremnost za pružanje tih veleprodajnih usluga? Znači, da li oni već razmišljaju o tome da moraju imati nekakvo B2B sučelje, ljude obučene koji to mogu realizirati takve usluge, objaviti standardne ponude i tako dalje. Znači, koji su po vama ključni izazovi u smislu za ove jedinice lokalne samouprave koji će biti nositelji projekata, koji će morati upravljati tim mrežama i pružati veleprodajne usluge? Što mislite koliko su oni spremni za to, evo iskreno? Hvala na pitanju, evo pozdravljam sve sudionike panela i zahvaljujem se organizatoru na pozivu. Evo, napominjem vezano za vaše konkretno pitanje, Mladene, kažem, ja ću tu reći svoje mišljenje. U ovom trenutku je stvarno teško, ne mogu govoriti u ime svih jedinica lokalne samouprave. Naime, vjerojatno ćemo svi moći dati precizan odgovor na to pitanje nakon 1, 2 ili 3 godine kad ti projekti, nadamo se, zažive u praksi i kad se vidi kakva će biti situacija. Međutim, vezano za ono pitanje da li oni razmišljaju i da li su oni spremni, naravno obe stvari su, odnosno prva stvar da li oni razmišljaju o tome, oni sigurno razmišljaju o tome. To je njihova obveza, znači ako govorimo o tim projektima koji će se provoditi po modelu B, znači to je isto jedan novi oblik pružanja veleprodajnih usluga na hrvatskom tržištu. To je isto wholesale only, znači isključivo veleprodajni model, s tim da za razliku od ovog što je gospodin Žijac pričao i za razliku od Rune projekta, ovdje se radi o veleprodajnom modelu koji je isključivo orijentiran na pasivnu infrastrukturu, konkretno na svjetlovodne niti.
On bi po nekakvim svojim tehničkim pretpostavkama trebao biti atraktivan, da tako kažem, za velik broj operatora, zato što bi trebao omogućiti pristup većem broju korisnika, da ne kažem velikom broju korisnika na određenom području iz relativno malog broja čvora i naravno tim čvorovima bi operatori postavili svoju aktivnu opremu s ciljem da opslužuju sve te korisnike. Znači ovdje, budući da to je isključivo veleprodajna mreža, i ovdje je cilj, i o tome naravno jedinice lokalne samouprave već sada razmišljaju, kako maksimizirati utilizaciju te mreže. Jer to je znači ovdje i nekakav javni cilj, budući da je to, znači tom mrežama će se upravljati slično kao nekakvom komunalnom infrastrukturom. Znači tu postoji jedan direktno sučelje, interfejs prema građanima, žiteljima tih jedinica lokalnih samouprava, kojima je isto u interesu i koji žele u stvari imati kvalitetnu uslugu. Što se tiče konkretnog, ne bih rekao problema, nego pitanja na koji će način biti određene veleprodajne cijene i prateći nekakvi komercijalni uvjeti za pristup takvim mrežama, mogu reći da tu svi imamo određeni upitnik. Znači ovi projekti koji se provode konkretno po modelu B, oni imaju neke svoje financijske pretpostavke, a i tehnički znači, uvjeti neće biti identični onima znači, po kojima su regulirani trenutno pristup svjetlovodnim distribucijskim mrežama, konkretno kod glavnog operatora kod HT-a, ili ono što ostali operatori koji grade svjetlovodne mreže nude za pristup na razini SDM. Znači, tu će sigurno trebati naći jednu ravnotežu, s jedne strane da te cijene budu pristupačne i privlačne, da tako kažem, svim operatorima, da se poveća utilizacija mreže, i s druge strane da jamče znači, tim lokalnim samoupravama nekakav, reći ću, minimum, da bi se te mreže kasnije mogle održavati. Još samo jedan detalj, znači konkretno, naravno da jedinice lokalne samouprave, naravno da njima je to sve jedno novo područje i naravno da će se oni morati ekipirati čisto u jednom tehničkom smislu da budu u stanju adekvatno upravljati i održavati tim mrežama. I tu je naravno isto, reći ću, predstoji jedan izazov za njih, ali kažem, nadam se da će sigurno uz neke dječje očekivane bolesti, da tako kažem, koje će se pojaviti na početku nakon 2 godine ili 3 kad krenu te mreže, da će se tu situacija stabilizirati. Dobro, hvala na odgovoru. Nije mi baš jasno ovo vaše konstatacija da bi cijena tih veleprodajnih usluga na tim mrežama ne bi trebala biti ista kao kod reguliranog operatora. Nisam siguran da sam u pravu, ali čini mi se da je po tim state aid guidelinima, ali i po našem OMP-u obaveza u stvari da ta cijena bude određena na temelju tih cijena, ajmo reći tako. Isto tako da skup veleprodajnih usluga koje će operator na takvim mrežama nuditi bude isti kao skup reguliranih usluga, što znači da ne bi smio biti samo pasivni pristup, nego isto tako i aktivni pristup. Ali ako sam u krivu, slobodno me demantirajte. Da, nisam se možda dobro razumio, nisam nužno rekao da bi cijene trebale biti različite ili male i naravno manje od ovih sadašnjih reguliranih. Više sam stavio naglasak na to da znači je pitanje na koji način u stvari će se te cijene odnositi prema u tom trenutku reguliranim cijenama SMP operatora za iste takve usluge koje će se nuditi i na tim mrežama. Što se tiče aktivnih usluga, u slučaju ovih projekata po modelu B neće biti nešto što bi mogli usporediti sa sadašnjim bitstream aktivno na svjetlovodnim mrežama, zato što znači, te mreže neće imati aktivnu opremu. Znači, on će isključivo iznajmljivati svjetlovodne niti. Znači, sad druga stvar je ti operatori koji će gore postaviti svoju opremu, da li će oni biti obveznici veleprodajnih usluga. Nisam detaljno upućen u same projekte, pa pretpostavljam da su ti projekti tako odobreni kao isključivo iznajmljivanje pasivne svjetlovodne mreže, tako da onda je to u redu. Bližimo se kraju.
završno pitanje, ali za sve sudionike kratko. A krenut ćemo sa gospođom Ivom iz HT-a. Koji je po vama potencijal zajedničkih ulaganja, odnosno co-investmenta u Republici Hrvatskoj? Sami ste na početku počeli nešto o tome govoriti, pa ako može par rečenica vašeg stava u vezi potencijala ostvarenja punog co-investmenta u Hrvatskoj. Ja bih rekla da je to tek za vidjeti. Jel? Operatori su, pa i HT, usmjereni prvenstveno u svoje investicije u ovom trenutku. Co-investment je nešto što treba razmotriti, to je nešto što je sad iz perspektive novog europskog zakonika na stolu i ući će u novi zakon, očekujemo kao opcija. Tako da to je nešto što je za razmotriti, za uzeti u obzir i za razmotriti za buduće poslovne modele. Međutim, evo ja bih iskoristila ovu sad završnu riječ da iskomentiram malo ovo što su kolege do sad rekli, jer mislim da je bitno da je to nekako highlight cijele priče, da je bitno to naglasiti iz perspektive HT-a. Mislim da je jako važno razumjeti razloge što veleprodajne usluge nisu korištene u mjeri u kojoj bi mi to zapravo očekivali. Mislim da je jako bitno imati u vidu da je hrvatsko tržište u zadnjih par godina zasićeno do značajne mjere sa fiksnom mobilnom supstitucijom i činjenicom zapravo da su se operatori u izrazitoj mjeri usmjerili na to da putem mobilne mreže pružaju korisnicima usluge širokopojasnog pristupa na fiksne lokacije, gdje iz perspektive korisnika i korisničkog iskustva su te usluge postale praktički zamjenjive. Oni svoje iskustvo korištenja interneta doživljavaju kada koriste takve usluge gotovo jednako kao kada koriste usluge fiksnog širokopojasnog pristupa. I mi smo danas u situaciji da imamo već gotovo 300.000 korisnika koji koriste takav tip usluge. I to je jedan od vodećih razloga zašto veleprodajne usluge se ne koriste koliko bi se koristile, jer dok god ima dovoljnih kapaciteta mobilne mreže, to je za operatore daleko isplativija varijacija od bilo kakvog modela korištenja veleprodajnih usluga. A u tom dijelu bi samo naglasila da koliko god je naravno razumljivo da operator koji koristi veleprodajnu uslugu ima dodatan trošak u slučaju povećanog prometa koji mu se dodatno naplaćuje, isto tako to je trošak koji se događa u mreži. Jel? To je trošak koji se događa u mreži HT-a kao operatora i to je trošak koji na kraju mora biti pokriven. I to je nešto što HAKOM kao regulator uvijek mora imati u vidu kada regulira, isto kao što bi HAKOM dodatno mora uzeti u obzir ovu činjenicu fiksno-mobilne supstitucije koja je značajna na našem tržištu i koja u dosadašnjim analizama tržišta zapravo nije u dovoljnoj mjeri uzeta u obzir i zbog toga nisu odnosi na tržištu prikazani na pravi način kako bi zaista trebali biti. Samo digresija na ovu fiksnu mobilnu supstituciju. Ja bi se čak s vama mogao složiti da je to problem kod korištenja ovih veleprodajnih usluga na bakru, na nižim brzinama, međutim sumnjam da je to supstitutivna usluga za pristup svjetlovodnim mrežama, budući da su usluge po kvaliteti neusporedive, a danas pričamo o veleprodajnim uslugama na novo izgrađenim, znači svjetlovodnim mrežama velikih brzina i mislim da ta opaska da je razlog nekorištenja usluga na optici supstitucija mobilnim uslugama promašena, a može stajati recimo za nekakva ruralna područja gdje je bakrena mreža jedina mreža koja se u stvari može koristiti. Ne bih se s vama složila. Mislim da je to upravo velik dio problema jer su mobilne mreže u Hrvatskoj, kao što znamo, vrlo napredne, pružaju vrlo visoke brzine, a onaj dio problema za koji vjerojatno nećemo imati dovoljno vremena da o njemu razgovaramo, gdje još leži dodatni problem, a to je zapravo upravo to što ste sad spomenuli, Mladene, to što korisnici u Hrvatskoj nemaju dovoljnu svijest o vrijednosti visokih brzina. Jel? Nemaju dovoljnu svijest o tome da im to zaista treba, da im treba više od onog što imaju danas i koji su sve benefiti koji iz toga proizlaze. Tako da je to sve zajedno vrlo povezana priča. Tako je. Evo, može dalje ova gospođa Dragičević na isto pitanje, znači co-investment, perspektiva i potencijal u Hrvatskoj. Evo, ova gospođa Dragičević će reći da
Potencijal za co-investment u Hrvatskoj, ja bih rekla, postoji. Iz razloga zato što je, ja bih rekla, sad stvar odluke, ostajemo tu gdje jesmo ili ćemo stvarno napraviti step change. To je nešto od mojih glavnih highlighta koja spominjem u zadnjih 4 godine. Taj co-investment svakako treba biti nekako win-win rješenje, što bi rekli na hrvatskom, i treba svakako imati za rezultat nekako pozitivno tržišno natjecanje na tržištu. Tako da bih rekla da i povezala bi se sa 5G okruglim stolom. Očekuje nas intenzivno razdoblje investicija i kroz 5G, i kroz komercijalni fiksni rollout, i kroz EU fondove. Tako da idućeg 5 godina na hrvatskom tržištu će biti izazovno, ali nas to sve skupa, barem nas u A1 Hrvatska, veseli. Dakle, pozitivan odgovor ovaj put s moje strane, znači postoji potencijal, ali mora biti na zdravim nogama. I samo opaska, pošto se nismo razumjeli kod prvog pitanja, rekla bih zašto ne postoji, recimo s naše strane ne postoji interes za kupnju veleprodajnih usluga HT-a na FTTH, na optičkoj mreži, iako smo njihov najveći korisnik na bakrenoj mreži. I to HAKOM jako dobro zna o kojim brojkama pričamo, iz razloga zato što se HT-ove optičke mreže preklapaju sa našim HFC mrežama. Znači mi nismo samo optički, odnosno pružatelji optičkih usluga, nego i usluga na kabelskoj mreži. Tako da, kažem, rekla bih da se tržište otvara. Evo samo komentar s moje strane. Ja mislim da su i ovi, i ne samo ja, nego iz perspektive A1 Hrvatska, da su wholesale only modeli isto tako interesantni. Pozdravljamo i naravno i rune, pozdravljamo i gradnju mreže strane jedinica lokalnih samouprava i zasigurno su potencijal upravo iz onih razloga koje si i naveo u svojoj prezentaciji, što je gospodin Tonko Obuljen rekao, da ponekad zanemarujemo činjenicu da imamo vrlo malo gusto naseljenih urbanih područja i jako puno slabo naseljenih ruralnih područja. Tako da bih rekla, uz wholesale only, uz co-investment i vlastne investicije možemo napraviti jako puno u idućem razdoblju. Evo, Martina je odgovorila na sva pitanja. Gospodin Živec, je li imate što za dodati vezano uz co-investment u Hrvatskoj, općenito u Europskoj uniji, potencijal? Da, veliki je potencijal u co-investmentu, tu samo upozorenje da su propisi oko co-investmenta mogu biti zloupotrebljeni sa strane drugih operatera sa namjenom usporavanja gradnje, jer neke procedure mogu zaustaviti gradnju zbog toga što treba čekati na drugog operatera koji želi co-investment. I dodao bi samo riječ oko troška koji je vezan na saobraćaj. Frakcija 0, Jozef, kažem ja običajno, je veći trošak na 10 giga interfejsu ako prolazi saobraćaj ili ako ne prolazi. Na mrežama košta više ograničiti saobraćaj, ne znam, na gigabitnom interfejsu staviti samo 100 megabita ograničenje, nego pustiti gigabit na puno kroz. Znači, tehnično gledano ne izdrži da je veći trošak zbog saobraćaja ako imamo uspostavljen interfejs, samo toliko. Mogu se s vama složiti, međutim ova naknada po megabitu u sekundi po mom mišljenju mora ostati čisto iz razloga da i korisnici pa i njihovi pružatelji usluga paze na trošak koji se stvarno stvara i koji ovisi o tom megabitu u sekundi, tako da ćemo i na taj dio paziti prilikom definiranja novih cijena. Gospodin Rengel, co-investment priča, ima li to perspektive u Hrvatskoj? Sa stanovišta malog operatora. Ja ću opet reći ono što u pravilu mislim da smo mi Hrvatska i kod nas nažalost takve stvari ne funkcioniraju. Vidite u 4 godine koliko mi gradimo mrežu, koliko A1 gradi mrežu, koji neki drugi operatori, u pravilu nismo se uspjeli dogovoriti da jedni drugima uđemo u mreže. Ne da se nismo dogovorili, nismo ni pitali jedni druge. A kamoli da ćemo zajedno graditi mrežu, jer
podijelili smo tržište na dva velika operatora i na nas nekoliko malih koji pokušavamo boriti se, graditi nešto to, tako da ja generalno ne vidim potencijal, ali svakako evo preporučam svima telekoma koji su zainteresirani, mi možemo danas krenuti, ne treba nam ni zakon da bi ovoga mogli zajednički graditi mreže ili međusobno ovoga raditi. A isto tako bi samo jednu opasku stavio na mobilne mreže i supstituciju. Ono što bi trebalo samo na mobilne mreže staviti, da mora isporučiti 70% prometa koje oni reklamiraju, kao što mi kao fiksni operatori moramo, i mislim da ta cijela priča bi odmah pala u vodu. Jer nudim 300, imam 10 i sve drži vodu. Ja dok nudim 100 moram 70 minimalno imati. Ne? Tako da mobilna supstitucija mislim da u ovom trenutku ne može nikako, slažem se s vama, zamijeniti prave kvalitetne fiksne mreže. Mobilna supstitucija je posebna tema. Ovi s 5G se ne bi s vama složili da ne može supstituirati. Opet, ja govorim u trenutnom stanju. Gospodin Majnarić, vaša riječ dvije u vezi co-investmenta, pa ćemo zaključiti lagano okrugli stol. Ja isto mislim da, s obzirom na dosadašnje iskustvo, da je teško za očekivati u skoro vrijeme da bi takvi nekakvi modeli co-investmenta mogli zaživjeti kod nas tu u Hrvatskoj. Mislim da je dio problema, kažemo sad opet moje mišljenje, vjerujem svi operatori imaju tu bolji uvid u praksi i iskustvo, što bi taj, znači, nekakav potencijalni co-investment operatorima donio u nekakvoj kasnijoj fazi, natjecanje na nekakvoj maloprodajnoj razini, borbu za nekakvi ograničeni broj korisnika, s obzirom na nekakve niske razine penetracije koje su još uvijek prisutne u većini Hrvatske, pogotovo u ruralnim područjima. Znači, trenutno bih rekao da nisam baš optimist oko investmenta. Hvala. Prije nego što zaključimo okrugli stol, ima jedno pitanje iz publike koje je u stvari pohvala gospodinu Rengelu koji je otvorio pitanje vezano uz kako će operator, neki koji želi koristiti veleprodajne usluge, znati od koga ih uopće uzeti. Ja bih odgovorio da na HAKOM-ovim stranicama na karti postoje sve objave namjera gradnje, znači sve postojeće objave namjera gradnje zajedno sa njihovim ponudama veleprodajnim, tako da onaj tko želi koristiti veleprodajne usluge nekog operatora bez problema dođe do operatora koji ih pruža, isto tako i do uvjeta korištenja. Nekakva obveza tipa B2B sučelja, nametanje, pogotovo malim operatorima s naše strane, ne bi bilo opravdano, pogotovo ako operator u principu nema neki svoj komercijalni interes da pruža veleprodajne usluge, nego i pruža isključivo po sili propisa. Dakle, odgovor na to pitanje, registar postoji na GIS portalu HAKOM-a, znači na svakoj objavi namjere gradnje postoji minimalna ta veleprodajna ponuda pristupa svjetlovodnim nitima svjetlovodne distribucijske mreže s podacima područja pokrivanja, koji je operator, kontakti, cijene, uvjeti pristupa, tako da evo, mislim da sam time odgovorio na to pitanje. Ja se svima zahvaljujem na sudjelovanju, nadam se da je bilo donekle produktivno i nadamo se da će buduće razdoblje donijeti više optimizma, pogotovo vezano uz co-investment i korištenje veleprodajnih usluga uzajamno. Evo, hvala svima i do sljedećeg okruglog stola.